Da i vas malo snimi. Ovo je u stvari ovalni trg, što bi rekli Grci, ovo je Agora, mjesto susreta i to je središte praktički grada. 52 jonska ova stupa koja se nalaze oko nas sa ovim dijelovima ovoga portika na samom vrhu. Dio koji ste vidjeli kada smo ulazili ovdje, sa lijeve strane je bio jedan muzej. Taj muzej čuva kapitele, određene reljefe koji su skinuti sa ovoga dijela. Znači kamene frizove koji su skinuti samo kako bi se sačuvali, jer po utjecaju vremena oni bi se uništili, zato su pohranjeni tamo. Pa kad se budete vraćali, želite li pogledati specifični neki friz, kapitela, možete ući. Znači ovo je napravljeno u prvom stoljeću, željeli su napraviti jednu posebnu žrtvu rimskim božanstvima, s obzirom da se ovdje u središtu su se nalazila dva oltara, jedna cesta koja je vodila posebno do hrama gdje su bile osobe koje su smjele žrtvovati rimskim božanstvima, a dio nekadašnji od dva oltara se uzdiže upravo ovdje ispred nas, druge su bili, dugo je sve uništeno i za vrijeme bizanskog razdoblja na ovome području se naravno sve promijenilo, jer i mjesta nekadašnjih žrtvovanja i božanstva rimskih se zauzele su dvije prekrasne fontane koje su bile u središtu